djevičanstvo će spasiti svijet. Zašto se tako zaoštrava ova poruka? Iz razloga što ovaj svijet je uništila ako ne do kraja uskoro će uništiti požuda jer glavni antagonist djevičanstvu jeste požuda. To su dva pola, dva različita temelja na kojim se gradi dva različita čovjeka, društva i civilizacije. Naša objava tvrdi da pad civilizacije je krenuo, naša civilizacija, nas kao ljudi, degradacija, krenula od prihvaćanja požude kao uh, pogonske snage. To do trenutka kada se požuda smatrala nutarnim neprijateljem, nutarnim uh, nutarnjom bikovskom snagom koju trebaš ukrotiti po principu tauromahije. Tauromahije je drevni princip, on je bio prisutan u mitraizmu, recimo, uh, ukrotit bika. Tauros bik, mahija bitka. Bitka protiv bika, kao kročenje bika. Bikovske požudne ili Strastvene, zemaljske snage. Jer požuda se ne svodi samo na seksualnost, da. nego na, na zemalskost, na stravstvenost, na nagon koji se izražava i u hrani, u hedonizmu, u egoizmu, u narcisoidnosti i još puno različitih aspekata preko kojih se očituje Нутрня пожуда